U Našicama je održano tradicionalno druženje gradske uprave sa sugrađanima uz girice i kuhano vino. Blagdansko raspoloženje dodatno je upotpunio i nastup tamburaškog sastava Kontesa Dora i tamburaškog društva Dora Pejačević, čiji mladi glazbenici sve češće dobijaju nagrade za svoj rad. Trg doktora Franje Tuđmana u Našicama danas je bio glavno odredište brojnih građana, a svi su imali jedinstvenu priliku uživati u bogatom blagdanskom repertoaru tamburaškog sastava Kontesa Dora i tamburaškog društva Dora Pejačević. Sinoć smo imali uspješan božićni koncert u hotelu u Našicama i sad evo, na ovih ugodnih, ja ne znam koliko ima, 7-8 stupnjeva, sunce nam je izašlo, u dobrom smo raspoloženju i sretni smo što možemo podijeliti sa sugrađanima i gostima. Evo, što će se danas izvesti? Pa jedan zanimljiv splet i božićnih i tradicionalnih i slavonskih i rock hitova od Beatlesa do John Lennona, tako da svega pomalo za raznu masu ljudi. Mi smo evo sretni sugrađanima se prezentirati. Zbog epidemioloških mjera mnogi su nastupi u zatvorenim prostorima onemogućeni, ali evo ovdje ovako na Badnjak, uz malo vjetra i sunca želimo pokazati ovaj odjel tambure da funkcionira. Pa ćemo se veseliti evo i u daljnjim dane Božića. Ovi mladi talenti već su veliki glazbenici, a ovo je bio i zaključak nastupa u 2021. godini. Prvi veliki koncert najavljuju za veljaču, a do tada na njihovu adresu možda dođe još koja nagrada za njihov predan rad. Ova školska godina ima svoje nedostatke, jer su neka natjecanja i otkazana ili se nisu baš održala. Mi smo vjerni natjecatelji, naši učitelji pripremaju učenike. Evo i uskoro u drugom polugodištu kreću različita natjecanja, odjeli se pripremaju i nadamo se da će ostvariti. Nije sve u nagradama, diplomama, ali to znači da se radi, da roditelji podržavaju svoju djecu i izlaze van okvira škole. Nije isto nastupiti u jednom sastavu malog školske priredbe nego još i natjecat se, to je velika stvar. U petak mi je dodijeljena nagrada Hrvatskog društva glazbenih i plesnih pedagoga. Velika čast za ovako nešto, to je godišnja nagrada, pa valjda neko prepoznao moj rad negdje i to sam sretan zbog toga i moram pohvaliti cijeli tamburaški odjel. To nam je već evo 8. Oskar znanja od kad ja sam zaposlen ovdje i nekako veliki uspjesi za ovako malu školu. Blagdanski koncert tamburaškog sastava Kontesa Dora i tamburaškog društva Dora Pejačević organiziran je kao dio tradicionalnog druženja gradske uprave sa sugrađanima uz girice i kuhano vino. Nakon ovog adventa koji je, mislim, kao nikad do sada napravljen iznad svih očekivanja, evo ovo je jedan šećer na kraju gdje je evo puno se naših sugrađanka i sugrađana priključilo i evo u gledateljstvu, ali ne samo u gledateljstvu, nego evo otvoreni su i ugostiteljske kućice koje će sigurno pridonijeti ovom ugođaju. Evo ovo je stvarno prilika da svim sugrađankama i sugrađanima i poželim čestiti sretan Božić i sretnu i uspješnu novu godinu, da bude još ljepša i uspješnija od ove sada.